Haleluja. Jeste spremni za večeras? Prije svega donosim vam puno toplih pozdrava iz Amerike. Od Rika Sizemora. Haleluja. Kod njega sam prvo bio s nekoliko dana zapravo. U crkvi sam služio dva puta kod njega u crkvi zapravo i bilo je vrlo žestoko. Haleluja. Neobična stvar mi se dogodila. Ne znam da li da vam sada kažem, ali budem vam rekao drugi put neki. Haleluja. Uglavnom je bilo jako, jako dobro. Haleluja. Neobična stvar je bila u tome što kad sam došao tamo i služio zapravo to jutro, govorio sam nešto što ne znam da li ću vama govoriti i kad ću vam govoriti. Toliko je puno toga što dobijamo od gospodine, da jednostavno neke stvari, nemamo vremena za govoriti. Morali bi svaki dan imati crkvu. Ako može tako, onda možemo. Neki mogu, jel da? Slava Bogu. Uglavnom, govorio sam o tomu, ne stidim se evanđelja. I kad sam govorio zapravo na tu temu ujutro i na prvoj i na drugoj službi, pastor Rik je pozvao sve prvo voditelje, a onda cijelu crkvu da se zajedno pokaju pred Bogom. I onda je napravio pritisak na mene zapravo da mu kažem kako sam doživio crkvu, šta u crkvi trebaju mijenjati. I onda smo to već imali sastanak sa svim voditeljima u crkvi, on me je natjerao da im kažem šta im u crkvi ne valja. I jedna od prvih stvari što sam govorio je bilo o slavljenju, haleluja, i onda je voditelj slavljenja ustao i zahvalio da sam mu rekao da se može korigirati, da može zapravo neke stvari dovesti u red. I poslije toga zapravo je bila situacija da još neke dosta drugih stvari sam govorio o redu, o protokolu, o poštovanju i tako druge stvari, zašto su bili izuzetno zadovoljni. I onda smo zapravo sutradan ujutro imali u biblijskoj školi, ja sam par sati isto učio, a dan iza toga ujutro zapravo sazvao je svoje glavne voditelje, njih je bilo 4, 5, 6, ne znam nija točno koliko je bilo. I onda je tražio da zapravo govorim o nekim stvarima i govorio sam im zapravo kao voditeljima o nekim stvarima za što su oni bili jako zahvalni. Ne znam kako se dogodilo, ali doista zapravo je bio jedan apostolski posao tamo govoriti, a on je zahtijevao i tražio zapravo da se govori i da se oni mogu korigirati i ući u neke stvari. I onda je apostol John došao po mene. Otišli smo kod njega u jednu crkvu u Ashvilleu zapravo i onda sam tamo to večer zapravo služio. I onda smo otišli kod njega u Fairmont, u drugi jedan grad gdje smo ostali i tamo sam služio također u nedjelju kod njih u crkvi. Bilo je jako dobro. S apostolom Johnom i Rebekom sam zapravo imao izuzetno vrijeme i to vrijeme koje sam imao sa njima jako mi je služilo. Što u primjeru njihovom, a što zapravo i u dijeljenju i razgovoru koji sam imao sa njima. Onda naravno, kod njih sam bio izložen sa dosta knjiga i mogao sam se refokusirati, vratiti na neke bitne stvari. Vjerujem da mi je Bog zapravo govorio i postavio me natrag na neke bitne, važne stvari da možemo ići naprijed. A onda poslije toga smo otišli u Dallas i tamo u Dallasu na apostolskoj konferenciji je isto bilo dosta dobro. Ono što je bilo zabavno jeste bilo to jedna knjiga koju sam ja čitao kod apostola Johna i koja mi se jako svidjela, odmah sam išao i na website da vidim zapravo tog službenika i da vidim, da uspostavimo kontakt. Njegova crkva se isto zove Riječ života u El Pasu. I htio sam ga kontaktirati, ali onda je on stavio na website, ako ga netko poziva, uvjete pozivanja, koji su me obeshrabrili kad sam tiču se financija zapravo i toga zapravo, tako da je to bila situacija. Međutim, onda sam ga sreo tamo na apostolskoj konferenciji, nisam pojma imao da ću ga tamo sresti, ali kako sam obilazio stolove i gledao knjige zapravo, onda sam naišao na njega, njegovu suprugu i neke ljude iz njegove crkve sa knjigama i tako. E onda smo razgovarali i razgovarali smo o mogućnosti da dođu ovdje, o uvjetima nismo pregovarali. Ali on rekao da bi volio doći, da bi želio doći, budemo komunicirali zajedno u odnosu na tu situaciju. Paul Koster, ko se sjeća Paul Koster, Jim Hodges također, Mary Ellis Islay ponovo je rekla da hoće doći. Svi oni bi zapravo željeli doći, čak i predsjednik koalicije zapravo Kelly, da.
John Kelly isto i on rekao da će doći, ali to budemo razgovarali i vidjeli kako će zapravo ići. Budemo sve ove stvari dogovorili. Haleluja. Onda smo bili naravno kod apostola Grega i kod njega smo imali odlično vrijeme i odlično zajedništvo. Također sam služio kod pastora Kerika u crkvi. Haleluja. I on naravno želi doći, ali nekako izgleda da im se vrijeme obudući da on radi poklapa zapravo kad se ne slaže. Pastor Greg želi doći zapravo sa jednim timom mladim, proputovati kao prošli put i zadržati se samo u nedjelju ovdje sa nama u travnju. Vjerojatno će se to dogoditi, tako da će biti ta situacija. Ovo što sad govorim jeste vrlo važno. Molim vas da ozbiljno to uzmete i da ozbiljno razmotrite. Počet ću večeras jednu seriju učenja koja je ekstremno važna za svakoga od vas. Koliko ona želi zapravo se pripraviti, nadograditi, haleluja, ući u bolje stvari. Haleluja. Ja vjerujem da svi to želimo, ako ne želimo, molit ćemo za tebe. Haleluja. Svi to trebamo htjeti, svi to trebamo željeti. Bog mi je govorio zapravo o nekim stvarima koje ću večeras dijeliti i ovi četvrcima koji dolaze. Potaći ćemo i druge ljude da dođu u četvrtkom jer vjerujem da Bog želi promijeniti stvari najbolje u našim životima. Haleluja. Zajedno u životu svakoga od nas. E o tome večeras zapravo želim govoriti. To neće biti samo jedna tema, ali počet ćemo sa temama meditacije. Koliko vas je spremno na meditaciju? Aleluja. Vi će i ostali spremni kad shvate o čemu zapravo govorimo zajedno. Aleluja. Meditacija ili priprava za uspješnost. Jošua, otvorite zajedno sa mnom, molim vas, Jošuju. Čitat ćemo od Jošua u prvom poglavlju. Aleluja. Od 6. do 9. stiha. Vjerujem da mnogi od vas znaju dobro te stihove. Međutim, htio bih zapravo podsjetiti nas i da ponovo krenemo u nje. Ono što se meni dogodilo jeste da sam refokusiran. Da sam vraćen, da gledam zapravo i da radim one stvari koje jesu bitne, one stvari koje jesu važne. Znate što se dogodilo? U crkvi mi dijelimo toliko puno tih stvari. Da ja mislim da neki od vas zapravo ne možete jednostavno, ne možete to ostvariti. I ono što je problem, da vam kažem, jeste ovo. Toliko puno različitih tema, toliko puno različitih propovjedi, a od prve propovjedi niste još ništa počeli raditi. I znate što, stvari pored vas ovako prolaze zapravo i dobre stvari dolaze i svaki put ste vi uzbuđeni, svaki put vam je dobro, međutim neke solidne stvari nisu usađene u vas. I da ste u baptističkoj crkvi, do sad bi 50 puta čuli jednu propovijed. Za godinu, dvije, tri zapravo čuli bi jednu te istu propovijed već 50 puta. Međutim, ovdje govorimo stalno o različnim stvarima i ono što se događa jeste da ono što čujete ne dođe vam u srce, nego dođe samo ovdje u glavu. I znate što? Vrlo brzo se izbriše nakon toga. Samo ostane sjećanje kad vas netko podsjeti na to. I vi mislite, o, ja to znam, o, ja sam to čuo, o, ja to imam, a da vam kažem, to je laž i to je prevara, jer to nije tako. Ono što ti imaš, ti prakticiraš i radiš i donosi plod u tvome životu. Ono u čemu ne donosiš plod u svome životu, ti to doista nemaš. Ti samo misliš da ti to imaš. I ono što Bog želi jeste da donosimo plod. I ja vam govorim vrlo ozbiljno, haleluja. Ja vam vrlo ozbiljno govorim kao sluga Božji. Ja vam ne govorim kao šičko, ja nisam ravan vama. Vi niste ravni meni. Haleluja. Ja vam govorim kao sluga Božji. I moja riječ nije riječ koju vi možete uzeti i odbaciti olako. Jer ne odbacujete moju riječ, odbacujete Božju riječ. I ako ovo riječi koju ja vama govorim prilazite kao da je to obična, uobičajena riječ, vi živite u prevari i laži. Ja znam da ovo za neke možda još teško da čuju, ali da vam kažem, istina se mora čuti. Upoznat ćete istinu, istina će vas osloboditi. Amen. Haleluja, slava Bogu. Idemo u Jošuu. Jošuu, rekli smo prvo poglavlje od 6. do 9. stiha. Bog kaže Jošuji, budi odvažan i hrabar, jer ćeš ti uvesti narod ovaj da primi u baštinu zemlju za koju se zakleo ocima njihovim da ću im je dati.
Postoji zemlja, pod navodnicima, za svakoga od nas koju mi trebamo zauzeti. Bog ima zemlju, teritorij, područje na različitim nivoima, u različitim stvarima koje svatko od nas treba zauzeti. Haleluja. I Bog kaže Jošuji da bi zauzeo tu zemlju, moraš biti odvažan i hrabar. Dalje kaže, samo budi odvažan i hrabar da sve učiniš vjerno prema naredbama koje ti je dao Mojsije. Recite, koje ti je dao Mojsije. Haleluja. Tko je dao? Mojsije. Tko je dao? Mojsije. Dok vas ne čujem dovoljno glasno odavde, morat ćete ponavljati, a vi se ljutite na ove koji ne govore. Amen? Amen. Haleluja. Koji je dao tko? Mojsije. Amen. To je lijepo bilo, svaka vam čast. Haleluja. Amen. Haleluja. Koju je dao Mojsije? O, ja slušam samo Boga. Meni Bog govori. Samo što mi Bog kaže, to ću izvršiti. Koji ti je dao Mojsije. Haleluja. Došlo je kroz čovjeka koji ti je dao Mojsije. Da učini sve vjerno prema naredbama koje ti je dao Mojsije, sluga moj. Ne skreći od toga ni desno ni lijevo. Ne izokreći. Ne petljaj. Ne pravi odstupanja. Ne skreći od toga ni desno ni lijevo da bi ti bilo sretno sve što poduzmeš. Inače neće biti. Ako želiš da ti bude blagoslovljeno, ako želiš da Božja snaga, sila, naklonost, milost bude sa tobom, postupi onako kako ti je rečeno. Haleluja. I dalje kaže ovo, neka knjiga zakona ili drugim riječima, u današnjem razumijevanju možemo reći ovako, neka riječ Božja, neka riječ Božja bude na ustima tvojim, razmišljaj o njoj danju i noću. Recite, razmišljaj o njoj danju i noću. Haleluja. Idemo reći to ovako, meditiraj o njoj danju i noću. Haleluja. Bog kaže tebi i meni, meditiraj o riječi Božjoj danju i noću. Razumijete o kojoj meditaciji govorim? Ne govorim o transcendentalnoj meditaciji. Haleluja. Govorimo o meditaciji na temelju riječi Božje. Neka knjiga zakona bude na ustima tvojim, razmišljaj o njoj danju i noću, kako bi vjerno držao sve što je u njoj napisano. Samo ćeš tada biti sretan i uspjećeš u poduhvatima. Nisam li ti zapovjedio? Odvaži se i budi hrabar. Ne boj se i ne strahuj, jer kuda god pođeš s tobom je Jahve Bog tvoj. Riječ je Gospodnja. Haleluja. I podsjećiti vas na druge stihove koje znate, vjerujem, barem bi morali znati zapravo srcem. Rimljanima 10, 9 i 10. Ako priznaješ Isusa za gospodina i ako u srcu svome vjeruješ da ga je Bog uskrisio od mrtvih, bit ćeš spašen. Vjera srca postiže pravednost, a priznanje usta spasenje. Haleluja. Vjera srca postiže pravednost, a priznanje usta spasenje. Haleluja. Drugim riječima, iz ovoga što smo čitali, želim vas podsjetiti na ovo, da uspješnost i pobjede nisu slučajnost. Uspješnost u životu i pobjede koje dobijamo u životu nisu slučajnost. Postoji potrebitost priprave za pobjede koje želimo imati u životu. Možda je to u području financija, možda je to u području međuljudskih odnosa, možda je to u poslovnom području, možda je u bilo kojem bračnom ili bilo kojem drugom prostoru, ali jednostavno postoji potreba za pripraviti se da bi mogli biti uspješni u bilo kojem području našeg života. Znate, Blanka, bez obzira koliko jeste velike stvari do sada ostvarila, mislim na Blanku Vlašić, ne može doći na olimpijske igre i kazati, evo mene, ja nisam vježbala, ali ja vjerujem, ja ću biti najbolja. Da vam kažem, može ona je misliti tako i uraditi tako, ali sigurno neće biti najbolja.
ako želi osvojiti medalju, ako želi ostvariti dobar rezultat, ona se mora pripraviti. I mora najvjerojatnije proći kroz posebne priprave, odnosno trening koji mora proći. I ovo je situacija. Vjerujem da većina nas kaže, pa da, naravno, to je tako. Međutim, isto se odnosi po pitanju naše duhovne, odnosno životne uspješnosti. Ako želimo duhovno biti uspješni, ako želimo životno biti uspješni, vrlo je važno da budemo pripravljeni za uspješnost. Jer to neće doći tek tako slučajno. Bog kaže vrlo jasno u riječi svojoj, moj svijet je dao naredbe, postoje zapovjede, pravila, principi, načela koje je Bog postavio ako želiš biti uspješan ili uspješna. Haleluja. I ako hoćeš imati to u svome životu, moraš se držati toga. Bog kaže, ne skreći od toga, ni desno, ni lijevo. Nitko od nas nema običaj skretati, jel da, od Božje zapovjede. Niti izvrtati malo, niti prilagođavati, ne znam. Jel da, mi to nemamo običaj. Haleluja. Kaže, ne skreći od toga, ni lijevo, ni desno. I onda druga važna stvar jeste, haleluja, sad ja dajem osobno druge stvari koje su važne za tebe, a to je ovo, govori moju riječ, razmišljaj o mojoj riječi i vrši moju riječ. Govori moju riječ. Neka knjiga zakona bude na ustima tvojim. Haleluja. Zašto da bude na ustima tvojim? Da je govoriš, da je ispovjedaš. Razmišljaj o njoj danju i noć, da bude zapravo u tvojim mislima. Pohranjena unutra. I treća stvar jeste, vrši je. Ako slijediš ove zapovjedi, Bog kaže, bit ćeš uspješan. Ako slijediš zapovjedi koje ti daje, bit ćeš uspješan. I naravno, prije toga, Bog je govorio o važnosti, o hrabrosti i o poslušnosti. I ova riječ odvažnost jeste riječ kavzak, a znači zapravo i ovo, znači učvrstiti. Budi odvažan i hrabar, ili budi učvršćen, ili dalje kaže, biti snažan, budi snažan i hrabar. Dalje kaže, također ta riječ znači ustrajan ili silovit. Budi ustrajan, budi silovit i hrabar. Jer je to jako, jako važno. I ja bi dodao zapravo u mome razumijevanju, znači čisto samo razmišljajući, odlučan. Kad razmišljam o riječima, znači također biti odlučan. Budi odlučan i hrabar. Nemoj se tresti. Nemoj biti osoba koja jednostavno sad jeste, sad nije. Haleluja. I ovdje je situacija. Bog kaže, Jošu, ti budi takav. Drugim riječima, ta odgovornost pripada tebi. To je tvoj zadatak. Ti trebaš sebe pripraviti da budeš takav. Učini sebe takvim. Budi snažan, budi silovit, budi odlučan, budi hrabar, budi ustrajan, budi učvršćen. Haleluja. Bog ne kaže da će on to uraditi da ti to budeš. Nego ti trebaš jednostavno raditi na tome da ti budeš takav. Haleluja. Da ti budeš takav. I hoće li ti Bog pomoći? Hoće, definitivno da hoće. Samo on hoće da ti shvatiš, postoji dio koji ti trebaš uraditi. Haleluja. I onda u 8. stihu govori se zapravo o ispovjedanju. O tome budemo govorili drugi put. Ispovjedanje jeste glasno priznavanje onoga što jeste Božja riječ. I to budemo drugi put govorili. Haleluja. Međutim, ono što večera želimo da dotaknemo jeste ovo, razmišljanje. Razmišljaj o njoj danju i noć. Meditacija ili razmišljanje o riječi Božje. Haleluja. Spomenuo sam namjerno ovaj stih zapravo koji govori u Rimljanima, vjera srca postiže pravednost, a priznanje usta spasenje.
Zašto sam spomenuo taj stih? Zbog toga što ima ljudi koji ispovjedaju stvari bez vjere srca. I da vam kažem, to je šuplji balon. To zapravo ne vredi. To zapravo nema snagu. Ako želimo da naše ispovjedanje vrijedi, onda u našem srcu mora biti vjera. Haleluja. Vjera mora biti unutra u nama. Ako želimo da ono što govorimo donosi plod. Vjera srca postiže pravednost, priznanje usta, spasenje. Međutim, spasenje nije samo pitanje vječitog života. Haleluja. Nego zapravo je i drugi stvari koje uključuje ta riječ. A to znači oslobođenje, iscjeljenje, šalom Božji, prosperitet Božji u našem životu. Haleluja. To je jako, jako, jako važno. Znači, potrebno je prvo vjerovati. Haleluja. Pa onda ispovjedati. Ako je potrebno vjerovati, kako onda ja mogu dobiti vjeru? Pismo kaže ovo, vjera dolazi od slušanja riječi Božje. Haleluja. Kako ja slušam riječ Božju? Tako zapravo što slušam propovjedi, zato, tako što slušam izvješća, tako što slušam glasine, ta riječ također od slušanja znači zapravo i slava, o slavi Božjoj. Haleluja. Sve ta riječ zapravo znači. I ovo je situacija. To može biti slušanje, propovjedanje ili izvještaj Ivala ili Ane. Ali također može biti i tvoj. Haleluja. Ti sam sebi, sama sebi propovjedaš. Ti sama sebi zapravo govoriš riječ Božju. Ti sama slušaš sebe dok govoriš riječ Božju. Ti sama sebi, sam sebi podnosiš izvještaj glede dobrih stvari koje je Bog uradio. Zašto? Zbog toga što vjera dolazi od slušanja. Ne kaže od slušanja apostola Pavla. Nego vjera dolazi od slušanja riječi Božje. Ko govori tu riječ nije važno. Važno je da ih govori sa vjerom. Haleluja. I važno je da ih govori onako kao što je treba govoriti. Haleluja. Tu se zapravo ovaj stih povezuje sa onim stihom u Jošue. Kaže, neka knjiga zakona bude na ustima tvojim. Kad ti govoriš zapravo riječ Božju, ti slušaš riječ Božju. I kad slušaš riječ Božju, ti razmišljaš unutra o riječi Božjoj. Haleluja. I to je ono što Bog zapravo želi od nas. Govori sebi, propovjedaj sebi, izvještavaj sebe o dobrim stvarima. Znate, ja sam sebi, i možda to opet trebam ponovo početi raditi, snimao sam propovjedi zapravo, ne propovjedi, nego zapravo tekstove biblijske na kazetu i onda te kazete slušao. Stihove izvadio iz Svetoga pisma i sad planiram ponovo zapravo to raditi i napraviti zapravo, možda ću napraviti i za druge također knjigu, možda napravim o tome, o riječi Božje, obećanja Božje i ispovjedanja te riječi Božje nad svojim životom. Haleluja. Ovo je zapravo jako, jako, jako važno. Zašto je važno? Molim vas, ako otvorite zajedno sa mnom Izreke u 4. poglavlju, stihovi koje vjerujem da neki od vas dobro znate, ali ne, to što vi mentalno znate ne znači ništa. Isto kao što mogu za sebe reći, to isto kažem i za vas. Riječ kaže ovo tebi i meni. Sine, kćeri moja, pazi na moje riječi. Prigni uho svoje mojim besjedama. Ne gubi ih nikad iz očiju. I onda zapamtite ove riječi. Pohrani ih usred srca svoga. Haleluja. Recimo sami sebi, pohrani ih usred srca svoga. Zašto? Jer su život onima koji ih nalaze i ozdravljenje svemu tijelu njihovo. Pohrani riječ Božju usred srca svoga. Jer u njoj i ona zapravo uzrokuje život i zdravlje. Život i zdravlje.
Haleluja. Zamislite, ovo je pisano gotovo prije 3000 godina. Prije 3000 godina. Koliko je daleko u to vrijeme znanost napredovala? O našem unutarnjem biću, o našem unutarnjem funkcionira. U to vrijeme vrlo nisko. Međutim, danas zapravo znanost govori o nekim stvarima koje su vrlo važne. Kako ova riječ stoji zapravo u pogledu znanstvenih stajališta? Znate što znanost kaže? Znanost kaže ovo, 87% bolesti su direktan rezultat misaonog života. Pohrani se srca svoga, jer u njima je život. Ako nemaš pohranjenu riječ Božju u svoje srce, imaš neke druge negativne stvari, misli, stavove, razmišljanja, sudove ili neke druge stvari, pohranjene unutra, moguće je da te negativne stvari uzrokuju bolesti u tvome životu. 87% bolesti su direktni rezultat misaonog života. Dalje, kaže, odnos uma i tijela, znanost kaže, jeste apsolutno stvaran. Tvoj um, ono što je u tvome umu, ima odnos prema tvome tijelu i tvoje tijelo zapravo je upravljano tvojim umom, odnosno pojedine stvari koje jesu u našem tijelu, jesu posljedica onoga što jeste u našem umu. I danas nam kaže da svaka misao ima određenu elektrokemijsku reakciju i potiče određene osjećaje u našem životu. E kad se, recimo, osjećamo sretno, onda naš mozak, kaže, otpušta endorfine, feel good, kemikalije u našem životu. Baš mi je dobro, joj, super mi je, letim, krasno mi je. One su unutra oslobođene. Zašto? Zbog toga što pojedine misli jesu u našim mislima uzrokovale određenu reakciju, elektrokemijsku reakciju. I na jednom zapravo određene supstance su se oslobodile unutra u nama. Isto može, nažalost, biti i za negativne, toksične, otrovne supstance koje se mogu osloboditi u našem tijelu. E onda kad unutra u našim mislima imamo misli nepraštanja, ljutnje, odbacivanja, straha, grižnje, te negativne misli zapravo u nama jesu otrovne misli. Jesu toksične misli. I znate što? One ne otpuštaju ove feel good kemikalije i impulse. Nego otpuštaju zapravo druge negativne impulse u našem životu. I znanstvenost kaže, one mogu uzrokovati migrenu, rak, probleme s kožom, dijabetes, alergije, srčani udar, moždani udar i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. Drugim riječima, ono što je u našim mislima izravno utječe zapravo na naše emotivno i na naše fizičko stanje. I Bog zapravo ovdje gotovo 3000 godina prije govori. U Jošu je zapravo 3500 godina ili 600 godina govori zapravo. Haleluja. U tvojim mislima neka bude moja riječ. Jer to jeste nešto što je zdravo. Ako bude nešto što nije u skladu sa riječu Božjom, to može uzrokovati neuspjeh, to može uzrokovati bolest, to može uzrokovati druge negativne stvari. Haleluja. Zato Bog govori Jošu i zato Bog govori danas tebi i meni. Pazi što ti je u tvojim mislima. Ispuni svoje misli pozitivnim, odnosno riječu Božjom. Onim što je riječ Božja i onim što je u skladu sa riječu Božjom. Ne stavljaj u svoje misli otrovne, toksične misli. Ne stavljaj i ne dopusti da u tvoje misli uđu misli sumnje, nevjere, straha, brige, ljutnje, osvete ili ne znam čega drugoga. Ne dopusti da to dođe unutra. Biblija kaže, ne brinite se tjeskobno ni za što. Haleluja. Bog ne želi to u našem životu.
Haleluja. Unutra u tvoje misli pohrani zapravo misli vjere. Ili kao što riječ kaže, Božje besjede. Haleluja. Psalm 119, 148 kaže ovo. Oči moje straže pretječu da razmišljam ili meditiram o besjedi tvojoj. Da meditiram, kaže jedan engleski prevod, o riječi tvojoj. Haleluja. Znači, noću ja ostajem budan i prolazi jedna za drugom stražom, a ja sam budan zbog toga što Bože želim razmišljati, pohraniti u sebe, meditirati na temelju riječi Božje. Haleluja. To je ono što zapravo sveti jesu radili i trebaju raditi. Koliko sati je on proveo to veće u meditaciji na temelju riječi Božje? Haleluja. Ne znamo, ali definitivno je proveo dosta vremena. Haleluja. Svi smo manje više čuli za izreku ti si ono što jedeš. Je li netko čuo ili nije? Haleluja. Čuli mnogi od nas, jesmo za tu izreku. Ja ti želim reći ovo. Ti si ono što ti misliš. Ili ti postaješ ono što ti misliš. O čemu ti razmišljaš? O čemu ti meditiraš? To što ti razmišljaš o nečemu, potiče te i vodi u određenom smjeru. E stvari koje pohranjuješ u svoje misli, u svoje srce, odlučuju zapravo o tvojoj budućnosti. Kad se negdje zatekneš, nemoj se pitati kako sam se zatekao tu. Možda ima izuzetaka, naravno, ali da vam kažem, većinu toga mi smo sami sebe pozicionirali za to. Jer smo zapravo dopustili da se u naše živote oslobađaju određene misli. Mi smo u sebe pohranjivali određene misli. Dopustili smo da netko govori i stvari su jednostavno ušle. I ono što mi trebamo jeste detoksikifacija. Jezik mi ode vanka. Haleluja. Jednostavno trebamo pročistiti svoje misli. Haleluja. Ljudi govore o tome da trebamo pročistiti tijelo, trebamo prestati jesti ne znam ni ja stvari, piti neke čajeve ili ne znam ni ja što. Međutim, mi također to trebamo uraditi u odnosu na naše misli. Haleluja. Pročistiti zapravo. Da pa će u našem sustavu moždanom postoje stvari koje rade unutra na pročišćavanju naših misli. Sad se ne mogu sjetiti imena toga, ali zapravo postoje stvari koje čiste naše misli. I onda mi kao, joj, zaboravio sam. Znate što se dogodilo? Te malene stvarčice su to jednostavno progutale i odnijele. Haleluja. Moramo se očistiti od otrovnih misli, jer one onečišćuju zapravo naša usta i naš život. Haleluja. Matej 15.18. Pismo kaže, što iz usta izlazi, iz srca izviruje i to onečišćuje čovjeka. Što iz usta izlazi, to iz srca izviruje i to onečišćuje moj život. Ne samo moja usta, nego moj život. Prljavština, prljave stvari ulaze u moj život zbog toga što u mome srcu jesu neke prljave stvari i onda ja to govorim i onda to jednostavno ulazi u moj život. Netko je nepoznat napisao ovo, kaže, pazi na svoje misli, one će postati riječi. Pazi na riječi, one će postati djela. Pazi na djela, one će postati navike. Pazi na navike, one će postati karakter. Pazi na karakter, on će odrediti tvoju sudbinu. Te stvari jednostavno se nastavljaju jedna na drugu, dolaze naprijed i onda ti jednostavno kažeš, joj, pa zašto sam ja takav kakav jesam? A sve je počelo negdje tamo u mislima koje si ti prihvatio ili prihvatila, apsorbirao zapravo i razmišljao i pohranio unutra u svoje srce. Haleluja. Jesmo li pazili na svoje misli? Što smo dopustili unutra? Luka kaže 6.45. Luka, dobar čovjek iz dobre riznice srca svog iznosi dobro, a zao čovjek iz zle riznice iznosi zlo, jer mu usta govore onim čega je srce prepuno.
Znate, što određuje to, jesmo li mi dobar čovjek ili zao čovjek? Ono što jesmo pohranili u svoje srce. O, ali ja se ne osjećam tako. Da vam kažem, Bog gleda što jeste u našem srcu. I on kaže, po tomu što jeste u našem srcu, mi smo takvi. Haleluja. Mi svaki dan redovito hranimo zapravo svoga tjelesnog čovjeka. I ono što je situacija, barem sa mnom, a možda čak i neki od vas to rade, ja bih ga volio hraniti onim stvarima koje ja volim. Razumijete? Izvoljevamo. Htjeli bi malo ovoga ili ovoga ili ovoga, ne bi ovoga ili ovoga ili ovoga. Biramo zapravo kako ćemo hraniti svoga tjelesnog čovjeka. I svatko od nas dnevno uzme od 30 minuta do 3 možda ili više sati za hranu. Dok se spreme i tako dalje. Svaki dan mi ulažemo toliko vremena da bi se pobrinuli za ovo fizičko tijelo. Na poslu pauza je pola sata za ručak ili ne znam koliko je, gdje, zavisi. Ali doručak, ručak i večera, ako jedemo 3 obroka, znate, ja mislim da najmanje nam treba 30 minuta, a možda i više. I što nam Isus kaže? Isus nam kaže ovo, ne živi čovjek o samom kruhu, nego o svakoj riječi koja izlazi iz usta Božje. Ne živimo samo o fizičkoj hrani koju jedemo svaki put. Naš život ovisi zapravo o riječi Božjoj. O svakoj riječi koja dolazi od Boga. Međutim, mi se pobrinemo za tijelo, ali se ne pobrinemo za duhovnog čovjeka. Mi nahranimo tjelesnoga, ali se ne brinemo za duhovnoga. I Božja riječ jeste duhovna hrana. Mi njome moramo hraniti svaki dan kao što hranimo tjelesnog čovjeka i svog unutarnjeg čovjeka. Kako hranimo? Kroz čitanje, razmišljanje ili meditiranje, kroz govorenje riječi Božje, kroz slušanje riječi Božje. Haleluja. Koliko dnevno vremena provedeš hraneći tjelesnog čovjeka? Koliko provedeš hraneći duhovnog čovjeka? Haleluja. Jel sjedneš zapravo i meditiraš, odnosno razmišljaš o riječi Božjoj? Haleluja. Vrlo često nemamo vremena za to. Joj, moram obaviti ovo, joj, moram urati ovo, joj, moram ići tamo ili ne znam ni ja što drugo. Međutim, Božja riječ nas potiče da ne smijemo o riječi Božjoj. Druga riječ ma, da odvojimo vrijeme, da sjednemo dole i razmišljamo o riječi Božjoj. Haleluja. Sjesti i meditirati, to znači usmjeriti svoje misli na nešto. To znači također u svojim mislima okretati određene riječi, odnosno misli. To znači promišljati o nečemu ili dozivati sebi u sjećanje određene riječi. To je ono što znači zapravo meditirati. Haleluja. Naprimjer, Psalam 23. Sjedneš, zatvoriš oči i kažeš, Gospodin je pastir moj, u ničem ja ne oskudijam, haleluja. Haleluja. Govoriš zapravo sam sebi u svojim mislima, Gospodin je pastir moj, u ničem ja ne oskudijam. Na poljanama zelenima on mi daje odmora, na vrutke me tihane vodi i krijepi dušu moju. Stazama pravim, on me upravlja radi imena svoga. I možemo govoriti cijeli psalam, ali da govorimo, ja sjedim zapravo i polako žvačem. Polako žvačem to. Ne na brzinu, nego polako razmišljajući ponovo. Znate što kažu za krave, ja ne znam je li to istina, da 4 puta prežvakuću hranu. Za svinje kažu preživaju, haleluja. Za svinje kažu da one odmah pojedu i odmah ispuste. Jedna je čista hrana, životinja, druga je nečista životinja. Haleluja. Bog želi da mi zapravo prežvaćamo, razmišljaj o njoj, da preživamo pod navodom, oprostite mi na grubosti izraza, to samo zbog toga da razumijete što govorim. Haleluja. Preživaj pod navodnicima riječ Božju. Razmišljaj o njoj ponovo i ponovo i ponovo. Ili uzmi
Psalam, ja uzmem psalam 91, psalam 103, ili uzmem zapravo, na primjer, ja mogu sve onome koji mi dajem snagu. Haleluja, slavim te i hvalim Gospodine. Razmišljam u sebi o tome. I ja razmišljam o riječi Božoj koja kaže, veći je onaj koji je u meni od onoga koji je u svijetu. Haleluja, veći je onaj koji je u meni. Hvala ti da si rekao, Gospodine, sigurno me nećeš ostaviti, ni pošto me nećeš zapustiti. Razmišljaš zapravo o toj riječi i možeš razmišljati minutu, dvije, tri, pet, što ona znači, što Bog govori, što Bog obećaje u tvome. Haleluja. Kad Bog kaže, ja znam svoje planove s vama, da vam dam budućnost i nadu, onda ti kažeš, Gospodine, slavim te zbog toga. Ti znaš svoje planove i ti ćeš izvršiti svoje planove u mome životu. Ja ću surađivati sa tobom. Haleluja. Kad Isus kaže, vjerujte u Boga i u mene vjerujte. Idem da vam pripremim mjesto i tamo gdje sam ja, bit ćete i vi. U kući Oca moga ima puno stanova, idem da vam pripremim mjesto. Onda ti razmišljaš o tome i ti kažeš, haleluja, slavim te Gospode. Možda nemaš stana ovdje, ali gore ga imaš. Haleluja. Gore ga imaš. I Gospodin je otišao da ti pripravi mjesto. Haleluja. Hvala ti da si ti na mojoj strani. Da ako je Bog za mene, ko će protiv mene? Haleluja. Govoriš to sebi dnevno, jedan put, dva put, tri put, četiri, pet puta. Sjedni, sužmeš možda 3 do 5 minuta. Ako si u žurbi u velikom poslu, toliko možeš odvojiti, otrgnuti. Da sjedneš zapravo i da meditiraš na riječi Božjoj. A onda, naravno, nastoj naći 10, barem 15 minuta da to uradiš na miru kako treba zapravo pred Gospodina. I onda, što je situacija? Sam ili sama na neko mjesto. Zatvori oči i počni promišljati. Ako ne znaš o čemu, uzmi si pa napiši, izvadi stihove i napiši na papir. Nosi sa sobom u džepu. Jedan papir ti neće otrgnuti džep. Žene imaju prednost u tome, imaju torbicu sa sobom. Pa mogu ponijeti cijelu Bibliju. Ali bolje da uzmete zapravo jedan dio da je izvadite o kojem trebate i želite meditirati. Je li u pitanju neka vaša potreba, možda financijska, je li u pitanju iseljenje, je li u pitanju neki društveni odnos, je li u pitanju obitelj. Izvadite stihove koji govore o tim temama i onda razmišljaj o tome tako da se vjera podiže u tvome srcu. Haleluja. Eli, danas imate mogućnost, ovi mlađi to znaju zapravo, uzeti audio Bibliju i onda samo je staviti zapravo i ti slušaš riječ Božju. Zatvoriš oči i razmišljaš o onomu što zapravo govori. O onomu što ti slušaš. Haleluja. Još uvijek veliki broj ljudi ne shvaća da ono što je unutra zapravo utječe na ono što je vani u našem životu. I ne brinu se da unutra budu dobre stvari koje Bog želi. Pismo kaže, vrlo jasno, iz srca izvire život. Ako smo dopustili da kaos uđe u naše srce, onda imamo kaos oko sebe. I ono što je činjenica jeste da ako živimo u kaosu, to je zato što smo dopustili da kaos dođe u naše srce, u naše misli. Jednostavno smo poremetili parametre. Nismo obratili pozornost i unutra je kaos došao. A kao znači ovo, sumnja, konfuzija, depresija, financijski nedostatak, stres, negativne emocije i tako dalje i tako bliže. Ako je to u našem životu zapravo, onda sigurno unutra u srcu su u našim mislima stvari poremećene. I Bog želi stvoriti red unutra. Haleluja. Kako će Bog stvoriti red unutra? Tako što unutra stavimo riječ Božju, koja počinje zapravo nas stabilizirati i donositi red u naš život. Haleluja. To je ono što Bog želi za nas. I ja vjerujem, svatko od nas želi poboljšati svoj život. Ako ne želimo poboljšati svoj život, onda ne znam što da radimo sa sobom. Haleluja. Mi želimo poboljšati svoj život. Kako ću ja to postići? Tako da počnem detoksikaciju svojih misli. Haleluja. Da počnem zapravo dopuštati Božjoj riječi, da odbacim negativne misli. Otrovne misli. Misli koje nisu u skladu sa riječu Božjom.
I onda za početak kažem, uzmeš 15 minuta da uneseš misli Božje. Da uneseš riječ Božju. Da razmišljaš o njoj, da je pohranjuješ u svoje srca. I ono što ćeš uraditi, kažem, nemamo često puno vremena, životi su nam i tamo i vamo trči, koji ima, slava Bogu, neka uzme više nego 15 minuta, ali barem 15 minuta da na miru to imaš i onda kroz dan se vraćaj natrag, po 2, 3, 5 minuta koliko možeš. Ne jedan put, nego koliko god puta možeš. Što više možeš pohraniti riječ Božju unutra, to je zapravo bolje. Više puta vraćaj se natrag, više puta ponavljaj sebi ono što kaže riječ Božja. Razmišljaj unutra i govori također riječima. Haleluja. Tako ćeš poboljšati svoj duhovni život, što je početak ukupnog poboljšanja. Haleluja. Ja to ne mogu raditi za tebe. Tvoja supruga to ne može raditi za tebe, tvoj muž to ne može uraditi za tebe. Ti to trebaš uraditi za sebe. Haleluja. Zato Bog kaže Jošue. Haleluja. Budi odvažan i hrabar. I onda kaže, neka knjiga zakona bude na ustima tvojim. Ja ne mogu govoriti za brata Tomislava, on ne može govoriti za mene. Haleluja. On treba staviti riječ Božju na svoja usta, ja je trebam staviti na svoja usta. Ja trebam razmišljati o riječi Božjoj za sebe, on treba razmišljati. Ja ne mogu njegovom pameti razmišljati. Haleluja. To je ono što je potrebno da uradimo. E ovdje je zapravo početak. Haleluja. Posaditi riječ Božju, pohraniti je u svoje srce. Haleluja. To je ono što Bog želi za nas, da stanemo na riječ Božju. Tko gradi svoj život na riječi Božjoj, taj će ostati. Kad dođu nevolje, kad dođu oluje, kad dođu poplave, taj će ostati. Međutim, riječ Božja mora biti unutra. Ako ostanete u meni i ako riječi moje ostanu u vama, tek tada naš molitveni život može biti kako treba biti. Što mi zapravo imamo situaciju danas? Naš um toliko jeste napadnut sa toliko strašnih različitih strana. Znate što, nemaš vremena da sjedneš i da razmisliš o nekim stvarima. Moraš ovo, moraš ono, pali televiziju, pali radio, čitaj novine, ne znam ni ja što. Jednostavno nemaš vremena da sjedneš dole. I onda se zapravo pitam što nam se to događa. Božjoj riječi kad idemo čitati, ja ne znam, ja sam sebe ne znam koliko puta uhvatio, vjerojatno i netko od vas. Čitaš i prošlo si cijelo poglavlje, ali ništa ti, ono, apsolutno ništa, kao da nisi uopće pročitao. Razumijete? Samo prođeš preko toga. I onda se vratim nazad da bi i tjeram sebe, i forsiram sebe. Zašto? Zato što smo jednostavno na jedan krivi način pozicionirani. Radimo stvari intuitivno i samo prolazimo kroz njih bez stvarnog zapravo doticaja sa njima. I Bog želi da kroz meditaciju mi dođemo u stvarni doticaj sa njegovom riječi i sa njegovom voljom. Kako bi njegova riječ i njegova volja našla mjesto u nama. Haleluja. Ne na brzinu, ne samo površno, nego zapravo duboko u nama. I zbog toga je potrebno zapravo da uzmemo to vrijeme. Haleluja. Budemo govorili. Kažem, imam sad, čitam jednu znanstvenu knjigu. Interesantno je zapravo kako naš mozak funkcionira. Znate, a Bog je govorio o tome, naravno, ne na način kako znanstvenici govore, ali su ista načela, isti princip. Znate, ista načela, isti princip. Bog zna kako nas je stvorio. I kaže Jošue, neka knjiga zakona bude na ustima tvojim, razmišljaj o njoj danju i noću, vršeći, i kaže, samo ćeš tada biti uspješan. Ključ. Želiš biti uspješan? Ovo ti je ključ. Haleluja, moraš početi. Amen. Haleluja, jeste primili nešto? Ok, molim vas, još jednom vam ponavljam. Nije vam govorio bilo tko. Govorio vam je sluga Božji koga je Bog poslao da govori u vaš život. Način na koji tretirate riječ koju sam vam govorio jeste način na koji tretirate Boga. Ako imate poštovanje prema Bogu, onda ćete imati poštovanje prema riječi. Ako imate poštovanje prema riječi, vi ćete uzeti i staviti u praksu u svome životu.
Haleluja. Nećete dopustiti da riječ samo prođe pored vas, nego ćete početi raditi. Haleluja. Dobre stvari su pred nama. Bog mi je jako, jako puno stvari dao dok sam bio u Americi. Haleluja. Neke stvari su osnovne, ali na jedan svježi, novi način. Znate, mene je Bog refokusirao. Haleluja. Da jednostavno đavo ne može doći do svoje pobjede u Isusovo ime. Haleluja. Ali da bi ja ostao u pobjedi, ja također trebam vratiti ono što Bog želi za mene. Haleluja. Idemo se pomoliti. Haleluja. Tvoja riječ, Oče, kaže da tvoja riječ se ne vraća tebi prazna, nego obistinjuje ono zbog čega si je poslao, Gospodine. Ja molim da jednostavno tvoje misli nastavi dažiti i snježiti, Gospodine, kišu dolijevati na riječ koja je posijana. Haleluja. Duše Sveti, molim te, uzmi tu riječ, Gospodine, u svakom srcu koje želi, koje jeste voljno i osvježi je, Gospodine, i povedi svakoga od nas u smjeru za činiti riječ, biti izvršioci riječi, a ne samo slušaoci, Oče, tako da možemo ući u blagoslove koje imaš za nas. Ja danas oslobađam blagoslov nad ovom zajednicom, haleluja. Ja oslobađam tvoj blagoslov, Oče, u ime Gospodine Isuse Krista, ja govorim, mi jesmo, Oče, tvoja djeca, haleluja, mi jesmo više nego pobjednici u ovom svijetu, i ja govorim da tvoja pobjeda dolazi u život tvoje djece. U ime Gospodina Isusa Krista, sada tvoja pobjeda dolazi u život tvoje djece i mi ti zahvaljujemo, Gospodine, za radosna izvješća koja ćemo primati iz dana u dan. U Isusovo ime. Amen.